Dobar dan, braćo i sestre, dobro nam došli ponovo i u ovu godinu na još jedno od naših snimanja. Bok, Andrija, kako si nam danas? Super, Krešo, kako si ti i sretna nova godina, ha? Hvala ti lijepo i ja tebi želim vrlo uspješnu i plodnu novu godinu u kojoj ćemo moći slijediti Boga do maksimuma naših mogućnosti. Yes, amen, hvala ti. Odlično. Kako si ušao u novu godinu? Super, sve je bio ok, osim toga što sam dobio koronu. Ali osim toga sam dobio koronu. Inače je bilo super. Inače je bilo super. Ne, hvala Bogu. Ja, Daniela, moja majka i ja smo dobili koronu, ali hvala Bogu smo nije bilo strašno, nismo završili u bolnici, malo smo bili istrpljeni, ali usporebi sa drugim ljudima, mi smo bili ok. I hvala Bogu za to. Odlično. Nadam se da ćeš se do kraja oporaviti. Znam da još uvijek se pomalo nosiš sa posljedicama i da ti se neće vratiti. Kao što sam ti rekao, usporebi sa drugim ljudima, doživaju. Što dožive. Mi smo ok. Odlično, drago mi je to čuti. Yeah. Što više, čak mi je drago da si imao koronu. Hvala ti, I guess. Malo je to hrvatski kompliment, jel da? ne. Ali gle, sad ja sam dio posebne grupe, Krešo, kao neki ljudi koji su preživjeli like a shark bite. Aha. Ili neki koji su preživjeli rat ili nešto. Da. Isto tako. Mi smo preživjeli koronu. So. Da, to je sada iza tebe. Ne moraš više brinuti o tome. Mi koji nismo dobili koronu, se pitamo, hoću li je dobiti? Kada ću je dobiti? Kako će to proći? Ti si je prošao. Ali, Krešo, da li smo sigurni? Nećemo ponovo to dobiti. Tko zna? Razumiješ li me? Da, nema sigurnosti. Sigurnosti ni u čemu osim u Bogu. Istina je. Ali kako si ti? Ti si ok? Ti si zdrav? Ja sam zapravo dobro. Izgleda da sam toliko odvojen od svih ostalih ljudi, osim preko interneta, da nisam pobrao ni prehladu, ni koronu, ni gripu. So, nisi dobio koronu preko interneta? Preko interneta nisam. Nije funkcioniralo. Biće nova vrsta korone. Ne možeš dobiti preko kompjutera. Kao kompjuterski virus. Yeah. Ali čitao sam jutros opet kod vas kako... Broj ljudi raste, ali broj ljudi koji imaju tešku kliničku sliku zapravo pada. Tako da izgleda da sa ovim novim sojem, sa deltom, omikronom zapravo hoću reći, da možda i korona pomalo gubi zamah i nadajmo se da će uskoro se pretvoriti u još jednu od onih boleština koja nas gnjavi s vremena na vrijeme, ali koja ne utječe na način života koji vodimo. Ali čitao sam, jučer ili prekjučer, nova vrsta, netko, ne znam, neki stručnjak je saznao, se zove Deltacrom. Deltacrom, da. Delta da. I Omikron. Zajedno i sad je to. Da, jer mislim, zvuči čudno da virusi tako mutiraju, ali kada pogledaš život jednog virusa kao jedinke, on je vrlo kratak. I onda se brzo mijenja kroz generacije. Generacije se brzo slijede jedna za drugu. Eto. I tako smo i sa time ušli u novu godinu i spremni smo za nova učenja, za nova proučavanja. I eto, i danas nastavljamo sa razumijevanjem Kristovih evanđelja. Nastavljamo tamo gdje smo stali. Nastavljamo, sjećamo se kako smo Krista ostavili na pogrešnoj strani Genezaretskog jezera. Pogrešno. No, prije nego što krenemo proučavati i čitati, hajmo mi lijepo u molitvu. Andrija, hoćeš li nas, molim te, povesti? Yes, hvala ti. Dragi Bože, hvala ti.
A što si suvren iznad svega i hvala ti što smo zdravi u fizičkoj i u duhovnoj realnosti. Molimo se za našeg Dejana koji je bolestan sada. Čuvaj ga, daj mu sve što on treba da on može brzo izliječiti. I hvala ti što si milostiv, što si pun ljubavi. I hvala ti za tvoju riječ. Jedva čekamo proučavati tvoju riječ, jedva čekamo vidjeti tvoju ljubav, tvoju moć. I jedva čekamo razumjeti više o tebe. Molim te, blagoslovi naše vrijeme sada u ime Isusa Krista. Amen. Amen. No, kao što se sjećamo, kao što se vjerojatno sjećamo, moram reći vjerojatno zbog toga što je proteklo već koliko, 3 tjedna od kako mi smo proučavali tematski, hoću reći sekvencijalno u nastavcima Božju riječ, prošli puta, odnosno, možda će biti najbolje ovako. Prisjetimo se mi onih osnovnih ideja koje su se dešavale prije nego što je Isus otišao na, kako sam rekao, pogrešnu stranu jezera. Zašto kažem pogrešnu stranu jezera? Pa koliko znamo, tamo je bio samo jedan čovjek spašen. Na drugoj strani. Da. A? Koliko imamo dokaza, koliko možemo pročitati. Yes. Znači, u toj zemlji, u Dekapolisu, odnosno zemlji 10 gradova. No, sjećamo se kako smo se mi otputili na naše putovanje kroz Bibliju sa Isusom i kako smo u proteklih 3-4 mjeseca vidjeli kako je Isus iscijelio čovjeka koji je bio njem i oduzet zbog zlih duhova. Kako je nakon toga Isus ga spasio, kako ga je iscijelio, ali istovremeno smo vidjeli kako su farizeji pokušali vrlo grubo denuncirati Isusa, govoreći kako to čini po sili đavo. Isus im je jasno rekao da svakome može biti oprošteno osim onome koji govori, koji huli protiv Duha Svetoga. A Duh Svet je onaj koji nam daje Božju riječ. I ukoliko govorimo protiv Božje riječi, to je hula protiv Duha Svetoga. Vidjeli smo nadalje događaje koji su slijedili nakon toga. Sve do onog trenutka dok Isus napokon, koji se nalazio tamo zapadno od Genezaretskog jezera na sjevernoj strani, nedaleko ušća rijeke u samo jezero, blizu Kafarnauma, dakle, njegovog sjedišta, kako je on nakon vrlo burnog dana u kojem se desilo mnogo stvari, u kojem je i on imao mnogo učenja, koja smo proučavali, velim, taj jedan njegov dan mi smo proučavali nekoliko mjeseci zapravo, minimalno dva. Izliječio je tog čovjeka, farizeji pismoznaci su napadali na Isusa, hulili su Duha Svetoga, Isus je počeo govoriti u parabolima, onda Isus je objasnio svaku parabolu komu, svojim učenicima, oni koji su bili izabranima, i to, kao što si rekao, to se dogodilo taj dan, isti dan. Jednom danu, da. Yeah. No, dan je bio gotov i on je napokon mogao otići. Hotel s 5 zvjezdica, odmorite se. Ne, vidjeli smo kako je Isus otišao s lađicom sa svojim učenicima i očigledno su ih neki još pratili, preko jezera. Zbog prirode samih atmosferskih prilika oko tog jezera, tamo se podižu strašne oluje. I jedna takva oluja se podigla dok su oni bili nasred jezera. I Isus je spavao. Isus je strpljeno spavao. A njegovi učenici koji su vidjeli silinu oluje, uplašili su se za svoje živote. Možemo razumjeti zašto? S razlogom. Makar, unatoč tome što su većina njih, a naročito oni koji su ih predvodili među učenicima, bili ribari koji su cijeli život ribarili na tom jezeru. Što znači to oluji? Oluja je bila uistinu silna i da su se oni, ribari s iskustvom, morali zabrinuti za svoje živote. No, ono što je uslijedilo, šokiralo je učenike i više od onoga kada je progonio demone, Isus, ili kada je iscjeljivao hrome,
ili čak i oživljavao mrtve. Jer smo vidjeli kako Isus riječima zapovijeda prirodi. I priroda u trenutku posluša. Isus je riječima zapovjedio oluji da prestane i oluja je, jer je njen gospodar, krenuo prekidač. Odjednom. Odjednom. U trenutku oluja je prestala. I u tom trenutku su, ne za vrijeme oluje, nego sjećamo se nakon toga što su učenici vidjeli što se zapravo desilo i kako je njihov gospodin zapovjedio oluji, u tom trenutku su se oni silno uplašili. Zašto u tom trenutku? Jer, oni razumjeli su da Bog je bio u toj lađici s njima. Jer tko može zapovijedati nečemu? Samo onaj tko je stvoritelj toga nečega. Rekli su, tko je ovaj? Tko je ovaj? Mora biti Bog. Yeah. I u istinu je bilo tako. No, tako su oni prešli na drugu stranu, tamo ih je opet dočekao veliki doček, bilo je baš zabavno, u susret im je potrčao ludi, opsjednuti čovjek, htijući ih napasti, htijući ih na mnoštvo različitih načina napasti. Pokušavam pronaći blagi izraz zbog toga što je na njih jurišao goli čovjek. Oh, yeah, yeah. Da. Znači, kada čovjek je bio monster. Da? I mean, koliko demona, legija. Legija znači demona. Što? Između 4000 i 6000, yeah. Da? Dakle, tisuće i tisuće demona su bile u tom čovjeku i on je tako opsjednut od tih demona terorizirao čitav taj kraj. I kada su Isus i njegovi učenici iskrcali na obalu, sjurio se prema njima u namjeri da ih napadne na svaki mogući način. No, Isus ga je zaustavio riječima. I ne, prije toga, čovjek koji je htio napaditi na Isusa, a demoni u njemu su što? Prepoznali Isusa. Kako? Zbog toga što su ga poznavali, zbog toga što su oni pali anđeli. Anđeli su svojevremeno slavili Boga prije svoga pada. Oni su vrlo dobro znali tko je taj koji je pred njima, Isus Krist, sada u ljudskom tijelu, ali to je njihov stvoritelj, to je njihov Bog, kojeg su oni iznevjerili, koga su oni izdali. Interesantno, oni su prepoznali Isusa. Prije nego on je rekao nešto. Oni su, što, se poklonili prema njemu. On su pali ničice. Naravno, nisu ga slavili, ali oni su ga prepoznali. Prepoznali. I to se dogodilo prije nego Isus je rekao nešto. I onda, demoni su duhovna bića. Oni gledaju svijet drugačijim očima nego što ih mi vidimo mi. Tako da, ti demoni su znači prepoznali Isusa i uplašili se da je došao sudnji dan. Yes. Da je došao trenutak kada će oni biti bačeni na muke. Yeah. I Isus je tu ih prognao. Prognao ih je u svinje, a svinje su se utopile. I kao posljedica toga, svi ljudi u tom kraju koji su sudjelovali u tom svinjogojstvu su Isusa vidjeli kao čovjeka koji im donosi financijsku propast. Samo naravno zbog toga što nisu u milosti, nisu primili njegovu milost da ga mogu prepoznati kao gospodina. One koji, kome nije data Božja milost, on neće vidjeti dobro u Bogu. Što su rekli Isusu? Bye bye. Da. Ne znam što je gore. Biti farizej pa ne biti u Božoj milosti tako da ne možeš prepoznati svoga Boga. Ili biti nekakav bezbožnik kojemu isto tako nije dato da prepozna i spozna onog Boga koji je stvoritelj cijeloga svijeta, koji je ovdje zbog spasenja odabranih. Oni koji nisu odabrani to ne mogu prepoznati. No, ono što je zanimljivo, što mi se jako svidjelo, kako je Isus odbio spašenog čovjeka koji je poželio ići sa Isusom i njegovim učenicima. Nego mu je rekao, ne, idi u svoj kraj,
i propovijedao evanđelje. Bio je monster i onda Isus mu je rekao, ok, sad ti si misionar. Mm-hmm. Idi, propovijedi o meni. To mi je uistinu nevjerojatna ideja, zbog toga što mnogi ljudi, a mi sami, neću reći mnogi ljudi, mi sami, kada razmišljamo o tome čime smo došli do toga da nas Bog spasi, vidimo da Bog ne spašava dobre, pravedne, one koji su baš lijepi i ugodni, nego spašava najgore. Kao što je spasio ovoga čovjeka. Kao što je spasio na kraju Savla, koji je progonio Kristovu crkvu. Kao što je spasio Andriju ili Krešo. Svakoga od nas. Yeah. Dakle, nismo mi spašeni zbog toga što smo bili baš dobri, lijepi i pametni, nego unatoč tome što smo bili kakvi smo bili i jedino po Božjoj milosti možemo biti drugačiji. I zbog toga se zove čudesna milost. Čudesna milost. No, danas dolazimo do kraja ovog događaja sa čovjekom čije su demoni bili prognani u svinje. I Isus se okrenuo i vratio natrag na zapadnu stranu Genezaretskog jezera. Došli smo do ovog teksta koji teče od 20, u Marku smo u petom poglavlju, teče od 21. stiha sve tamo do 43. I iako ne vjerujem da ćemo uspjeti se čak i približiti razumijevanju cijelog tog teksta, hajmo čitati cijeli taj tekst zbog toga što on predstavlja jednu cjelinu i da bismo mogli shvatiti elemente na početku teksta, mi moramo znati što se desilo kasnije. Krenimo dakle u čitanju Evanđelja po Marku, 5. poglavlje, 21. stih pa nadalje. Kada je Isus u lađici opet prešao na drugu obalu, sakupi se veliko mnoštvo naroda oko njega. On je bio još kraj mora. Tada dođe jedan od predstavnika sinagoge po imenu Jair. Kad ga je vidio, baci mu se pred noge i vruće ga zamoli. Kći mi je na umoru? Dođi, stavi na nju ruke da ozdravi i ostane na životu. Isus pođe s njim. Mnogo ga je naroda pratilo i tiskalo se oko njega. Među njima je bila žena koja je već 12 godina bolovala od istjecanja krvi. Mnogo je podnijela kod mnogih liječnika, potrošila je sve što je imala, a ipak nije našla pomoći i samo joj je bivalo sve gore. Kad je čula za Isusa, pristupi u mnoštvu naroda njemu straga i dotače se njegove haljine, jer je u sebi govorila, ako se samo i dotaknem njegove haljine, ozdravit ću. Odmah presta njezino istjecanje krvi i osjeti u svome tijelu da je ozdravila od svoje bolesti. Isus osjeti da je iz njega izašla sila, okrenu se odmah u mnoštvu i upita, tko se dotakao moje haljine? Njegovi mu učenici odgovoriše, pa vidiš kako se narod tiska oko tebe i još pitaš ko se mene dotakao. Ali on je pogledao unaokolo da opazi onu koja je to učinila. Tada dođe žena uplašena i dršćući, jer je znala što se s njom dogodilo. Pada pred njega ničice i pripovijedi mu kako je sve bilo. A on joj reče, kćeri, tvoja te je vjera pomogla. Idi u miru i budi zdrava od svoje bolesti. Dok je još govorio, dođoše ukućani predstojnika sinagoge i javiše, tvoja je kći umrla. Što još dosađuješ učitelju? Isus je čuo tu riječ i rekao je predstojniku sinagoge, ne boji se, samo vjeruj. I ne dopusti nikome da pođe s njime osim Petru, Jakovu i Ivanu, Jakovljevu bratu. Dođoše u kuću predstojnika sinagoge. Tada začu vrevu, plač i jaukanje. Uđe i reče prisutnima, zašto vičete i plačete? Dijete nije mrtvo, ono samo spava. Tada mu se nasmiješ. A on istjera van sve, te s ocem i majkom djeteta i sa svojim pratiocima uđe u sobu u kojoj je ležalo dijete. Uze dijete za ruku i reče mu, talita kum, što znači djevojko, velim ti, ustani. Odmah je djevojka ustala i hodala. Bilo je već 12 godina. Tada se začudiše velikim čudom. A on im strogo naloži da nitko ne dozna za to. Onda reče, neka joj daju jesti. Dakle,
ova ocjelina koja se desila nakon što se Isus vratio na zapadnu obalu, tu smo danas sa Isusom i pratimo ga u njegovom tom sljedećim događajima koji su se dešavali oko njega i on, koje on, na koje je utjecao. Možda će biti najbolje da malo razumijemo o okolnostima te sinagoge, grada Kafarnauma, predstojnika te sinagoge, da razumijemo o čemu je tu zapravo riječ. Dakle, u tom gradu Kafarnaum, to nije veliki grad, to je maleni grad. Tamo je bila sinagoga. Sinagoga je jednostavno molitveno mjesto kamo ljudi iz lokalnog kraja dolaze u svojim dnevnim i tjednim, subotnjim, šabat, molitvama k Bogu. I tamo žive praktično svoj život za Boga. Razumijemo kako je hram bio samo jedan, hram u Jeruzalemu. I u hram se odlazilo, svi Židovi koji su to ikako mogli, su odlazili u hram na velike praznike, kada bi trebali podnijeti nekakvu žrtvu, kada bi trebali obznaniti i izvršiti što je potrebno prilikom, recimo, rođenja djeteta. U takvim situacijama se moralo ići i išlo se u Jeruzalem, do hrama. No sve lokalne stvari su se obavljale u sinagogama. Sinagoge možemo razumjeti jednostavno kao vjerska učilišta i lokalne, mi bismo danas rekli crkve zapravo, iako sinagoga definitivno nije crkva. Dakle, so, nisu, so u sinagogima nisu žrtvovali, svećenici nisu bili tamo, sinagoge su bile kao, you know, mjesto za učenje, proučavati Božju riječ, učenje za djecu, mm-hmm, i tako dalje. Ali Židovi su morali hodati u Jeruzalem, žrtvovati, slaviti židovske blagdane i tako dalje. Da. Dakle, u tim sinagogama, koje su se nalazile u svakom mjestu gdje se moglo okupiti desetak muškaraca koji su željeli se posvetiti slavljenju Boga, u tim sinagogama nisu, dakle, službovali svećenici, već lokalni muškarci. Službenici. Yeah, službenici, muškar, lokalni, yeah, muškarci, yeah, vrlo često farizeji, ali isto tako i ljudi iz naroda, yeah, koji su željeli slaviti Boga. Farizeji nisu služili u sinagogama. Bili su kao odgovor. So, farizeji su imali utjecaj u sinagogima. Mm-hmm. A Sadducees su imali utjecaj u hram. Mm-hmm. So, ali što si rekao malo prije, ti muškarci koji su kao vodili sinagoge nisu bili svećnici, nisu bili farizeji. Bili su lokalni muškarci koji su naravno bili pobožni, odgovorni, voditi te sve stvari u sinagogi. Mm-hmm. Kao starješina. Kao starješina. Yeah. I u tom gradiću Kafarnaumu prvi od tih službenika u sinagogi je bio ovaj čovjek koji se ovdje spominje po imenu Jair. On je bio starješina, odan Bogu, učen, naravno, poštovan, prepoznat, priznat u svome mjestu. Yep. So on je bio popularan čovjek tamo u Kafarnaumu. Svi su ga znali, prepoznali, svi su ga poštivali, jel? Mm-hmm. I tim više što je taj čovjek koji je bio na istaknutom položaju, znači vođa ljudi u sinagogi u tom malom gradu Kafarnaumu, taj čovjek je došao pred mnoge, doslovno,
pred noge Isusa Krista u svojoj velikoj nevolji, kći mu je bila smrtno bolesna. I zamolio je Isusa, ne zamolio kao liječnika, ne zamolio kao čovjeka koji može učiniti uslugu, nego ga je zamolio da počini čudo. A? Stavi na nju ruke da ozdravi i ostane u životu. Dakle, Jair je evidentno, očigledno, obznanio svima kako u potpunosti vjeruje da taj Isus Krist uistinu može učiniti takvo čudo. On nije pitao, možda možeš pomoći ili znaš nekoga ko bi mogao pomoći. Yeah. Nego mu je rekao, yeah, da, dođi, stavi ruke na nju, da ona ozdravi i ostane u životu. Yeah. Hmm? I Krešo, to je bilo nešto čudno. Silno. Zbog toga što, okay, veliko mnoštvo, naravno u tom mnoštvu su bili Ferizeji, pismoznaci koji su bili protiv Isusa. I možete zamisliti, ovaj čovjek, poštan čovjek? Poštan, da. Poštan čovjek. Yeah. Gledaj što on je učinio. Kad je vidio Isusa, baci mu se pred noge i vruće ga zamoli, čimi je na umoru. Dođi, stavi na nju ruke da ozdravi i ostane na život. Krešo. Cijeli narod. Tada su bili u šoku. Čekaj, Jair je pao pred Isusa? Čekaj, Jair u sinagogi, Ferizeji su, you know, bili tamo. Nije se brinio. Kako je izgledao, nije, you know, što on je. Riječ je desperate. Očajan. Očajan otac. Hmm. Dakle, čovjek koji je unatoč tome što je imao položaj u društvu, on se nije na to obazirao, nego mu je prva briga bila to što njegova kći prijetio je da umre, da dijete strada. Hm? Tako da, naravno da neće se obazirati na to što je on službenik u sinagogi, ali trebamo razmisliti i o tome kako je to utjecalo na ljude. Što su oni vidjeli, kao što su vidjeli Isusa? Isus je bio nekakav čudan rabi, nekakav čudan učitelj koji ima svoje učenike, koji poučava nekakvu čudnu novu nauku i govori uistinu protiv etabliranog sistema, yes, religijskog koji postoji. Yes. I znači, Jair je bio dio tog sistema. Da. I onda jedan čovjek, prominentan čovjek na položaju u tom sistemu, odjednom u trenucima svoje nevolje, ne kaže idem se u hram pomoliti, nego odlazi tom čovjeku za kojeg se, oni ne znaju kako može uopće takve stvari poučavati, jer potpuno istupa iz postojećeg sistema. I dakle, on mu prilazi i baca mu se pred noge i moli ga, ne kao što se moli netko tko ima mogućnost, nego netko tko ima izvršnu vlast, moć. Yeah. I interesantno. Životom, yeah, interesantno. Nikodim. Sjećaš li se kad Nikodim je htio govoriti s Isusom? Da. Kada je Nikodim otišao kod Isusa? Otišao je po noći, makar ne znamo da li je to napravio zato da se sakrije od drugih ili zato da ne ometa možda.
ali ovaj, yeah, ali ovaj jajir, yeah, yeah, veliko mnoštvo i on je otišao. I opet, svi su ga znali. Da. So pitanje je, odakle je jajir, mi znamo odgovor, ali odakle je dobio tu vjeru? Da, to je isto ono pitanje koje si postavljamo uvijek ponovo i iz početka. I uvijek je odgovor isti i uvijek je odgovor potpuno fascinantan. Nitko vjeru nema zato što je pametan, zato što je inteligentan, right, zato što je to dokučio, yep, nego zato što mu je to dano. Yep. Primio čovjek Božju milost da spozna tko je zapravo pred njime. I zanimljivo, baš kao što su ljudi na drugoj obali, oni seljaci, vlasnici svinja u Dekapolisu, molili Isusa da ode, tako je ovaj čovjek molio sa njime da dođe. Yeah. Da pođe, yes, sa njim. Yes. Tako da je taj čovjek koji je imao kćer na umoru mario samo za jednu stvar. Yes. Ono što bi u krajnjoj liniji, siguran sam, svaki roditelj u takvoj situaciji mario. Za, yep, život svoje kćeri. Ali ono znanje koje je imao nije bilo znanje od ovoga svijeta. Yep. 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 I mi možemo biti sigurni da ovaj čovjek, Jair, je, on je znao o Isusu, jel? Ovaj put nije bio prvi put kad ga je vidio. Možemo provjeriti prvo poglavlje. Što Jair je vidio od Isusa u toj sinagogi? Da, jer Kafarnaum je bilo Isusovo sjedište. Tamo je imao sva svoja poučavanja, od tamo je odlazio na svoja putovanja u svojoj misiji. Yep. A Krešo, možeš čitati ono što Isus je učinio u toj sinagogi prije, 21. stih i dalje. Oni dođuši u Kafarnaum. Odmah u subotu pođu u sinagogu i stade naučavati. I Jair je bio, you know, starešnje tamo. So, Isus je bio u toj, yeah, Isus je bio u toj sinagogi. Mm-hmm. Što se dogodilo? Da. I oni propovjedaju tako da su bili zaneseni njegovim naukom, jer je učio ga kao netko tko ima moć. I tu moć je Jair prepoznao, a ne kao pismoznanci. U tamošnjoj sinagogi nalazio se upravo čovjek koji je bio opsjednut od nečista duha. On povika, odlazi, što mi imamo s tobom, Isuse Nazarečanine? Ti si došao da nas upropastiš. Znam tko si, Boži svetac. Znači, Jair je kao predstojnik sinagoge prisustvovao tom događaju, yeah, i vidio što se desilo. A Isus mu zaprijeti i reče, umukni i izađe iz njega. Nečisti duh prodrma čovjeka i vičući iza glasa, izađe iz njega. Puni čuđenja pitali su svi jedan drugoga, što je ovo? Neki novi, silni nauk. I usto zapovjeda nečistim duhovima i oni ga slušaju. Glas u njemu raširi se brzo po svem području Galileje. Ja i vi je to vidio. Da. Što se dogodilo nakon toga? 29. stih. Odmah nakon službe. Znači, podsjećam, Kafarnaum nije veliko mjesto. To je maleni gradić i može se reći, svi se poznaju. Naravno, je. Yeah. Iz sinagoge pođe s Jakovom i Ivanom ravno u Šimonovu i Andrijinu kuću. Šimonova punica ležala je od groznice. Odmah mu kazaše za nju. On joj pristupi, uzme za ruku i podiže. Odmah je pusti groznica i ona ih je posluživala. Naravno, Jair je čuo o tome. Vrlo vjerojatno ta kuća i nije bila daleko od sinagoge. Kao prvo, to mjesto je malo. A kao drugo, Šimun i Andrija, oni su bili uspješni ribari. Sigurno nisu, yes, živjeli negdje na periferiji. I Krešo, ja sam bio u toj kući. Gdje je ta kuća bila prije. Kad smo bili u Izraelu, bili smo u Kafarnaumu i imaju mjesto gdje je ta sinagoga bila. I Petrina kuća je par metara od te sinagoge. So mi smo to vidjeli. So svi su znali što Isus je učinio
sa Petrom Punicom. By the way, jesi primetio? Petar je imao... Bog je čudotvorno dao da Petar ima punicu, a da nema ženu. Ok. Ja mislim da je to bila neka strašna kazna. Možda. Imaš punicu, a nemaš ženu, nisi oženjen, jer ako si oženjen, naravno ne možeš biti papa. Što znači prva papa u katoličkoj crkvi je bio oženjen. Ok, da. Što se dogodilo nakon toga, Krešo? Mm-hmm. 32. stih u Kafarnaumu. Mm-hmm. Uveče, pošto zađe sunce, dovodili su k njemu sve bolesnike i opsjednute. I to je naravno Jair znao. Sav se grad stisnuo pred vratima. On ozdravi mnoge što su bili mučeni i svakojakim bolestima i istjera mnoge đavle. Ali ne dade da đavli dođu do riječi, jer su ga poznavali. To se dogodilo u jednom danu. U malenom gradiću Kafarnaum, yes, gdje je predstojnik sinagoge svjedočio onome što je Isus učinio, kako je poučavao i što je učinio u samoj sinagogi, kako je ozdravio punicu čovjeka koji je živjela vrata do i kako je kasnije u tom malenom gradu iscijelio mnoge ljude. Yeah, so možemo razumjeti naš tekst, 5. poglavlje, 21. stih, kad je Isus u lađesi opet prešao na drugu obalu, gdje je bio Kafarnaum, skupi se veliko mnoštvo naroda oko njega. Mi razumimo zašto. On je bio još kraj mora. Tada dođe jedan od predstojnika sinagoge tamo u Kafarnaumu po imenu Jair. Kad ga je vidio, baci mu se pred noge. Čovjek je imao, čovjek je bio preporođen, čovjek je bio spašen. Da, ukoliko prepoznaš Boga, to može biti samo po milosti. Yes. Milost imaju oni koji su spašeni. Yes. So, naravno, valjda, ono što Isus, što smo čitali, prvo poglavlje, Duh Sveti je to upotrebio oživjeti Jaira. Yeah. Da. Voditi Jaira prema spasenju. Yeah. Kad ga je vidio, baci mu se pred noge i vruće ga zamoli. Čim je na umoru, dođi, stavi na nju ruke da ozdravi i ostane na životu. Joj, čovjek je pokazao svoju vjeru. Uistinu. Možemo zapravo napraviti jedan korak natrag. Stvar je u tome što, vjerujem, ovo učenje, ali i ovaj ciklus kratki koji će nastati iz ovog učenja, jer nema načina da to napravimo u jednom učenju. Ideja ovog teksta je jednostavna. Isus ne samo što može učiniti, nego je njemu i stalo. On mari za nas. On mari. To je nešto što često zaboravljamo. Mi kao kršćani ne sumnjamo u to kako je Isus Bog. Ne sumnjamo da je on svemoguć, da je sveznajuć. Ali vrlo često osjećamo kao da smo previše maleni i nevažni da bi se Isus gnjavio sa našim problemima. Otprilike na ovaj način na koji su ovi ljudi koji su ukućani, koji su došli do predstavnika sinagoge, mu rekli: što dosađuješ, učitelju? Mi svojim molitvama, svojim potrebama, svojim čežnjama, mi ne dosađujemo Bogu. I Bog nije opterećen time što mi dolazimo k njemu sa našom vjerom, sa našim ufanjem, sa našim nadanjem. Bog to od nas očekuje, on to želi. Ali što si rekao prije, kao što si rekao, ali često mi to zaboravimo. To zaboravimo. S jedne strane, to je super, na primjer što mi radimo. Mi propovjedamo velik Bog. On je suveren, on je svemoguć, on je svet, on je sveznajuć. On je uzvišen. To je super. Ali često zaboravimo da
on mari za nas. Kao, on je da. Tu, mi smo. Zašto bi jedan takav Bog mario za nas? Zaboravljamo na njegovu ljudskost. Zaboravljamo yes. kako se rodio kao čovjek. Zaboravljamo se kako je bio pri rođenju stavljen u štalu, u posudu za životinje. Zaboravljamo kako je živio život radnika u jednom malenom i nevažnom gradiću, selu, nevažne provincije Velikog kraljevstva. Kako je na kraju krajeva patio, umro kao čovjek za nas. Sve to je učinio čovjek. I zbog toga on, unatoč tome što nikada nije posrnuo pred tim iskušenjima koje su bile nametnute na njega, nego ih je sve podnio, on je iskusio svaki bol, svaku nevolju. Ne smijemo zaboraviti kako je Isus u Getsemanskom vrtu krvario znoj, u strahu i užasu, zbog onoga što ga očekuje, zbog muke, patnje i boli. On zna, on razumije i naše boli stvarne i naše strahove, naše patnje, naše muke. To je taj Bog. I ono što je jako važno shvatiti, tom Bogu nisu potrebni posrednici. Isus Krist je jedini posrednik između nas i Boga Oca. Dakle, ne treba on, nije da tu ima strašno puno posla, pa da bi on čuo molitvu svakog čovjeka koji ga zaziva, ne može stići, pa nije on Bog. Ali jest, on je Bog. On jest i može, svugdje prisutan u svako vrijeme, na svakom mjestu i čuje u potpunosti molitvu svakoga od nas i on se osjeća sa svakime od nas. Ta ideja suosjećanja, to je ono što često zaboravimo kada govorimo Isusu. I to je ono čime se možemo ovdje podsjetiti. Jer na kraju krajeva, evo, ovdje baš vidimo u 24. stihu što je Isus učinio kada ga je ovaj tako zamolio. Isus nije rekao, dobro, nema problema, evo, kćer ti je na životu. Nego je suosjećajući sa tim ocem koji strahuje za život svoje kćeri. I trebamo razumjeti naš kontekst. Bio je istrpljen u ljudskoj prirodi. I mean, što se dogodilo? You know, u posljednje vrijeme. Ali, you know, nije rekao Jairu, ej, pusti mi na miru, ja sam istrpljen, sad sam stigao, pusti mi na miru, možemo govoriti sutra. Isus može i Isus mari. Mm-hmm. Uistinu mari, jer je odmah pošao sa njim. I gledaš što su otišli s njim. Da, kada su krenuli, otišli su ravno do tog mjesta gdje je mogao spasiti, vratiti život toj umirućoj djevojci. Vidjeli smo i čitali kako se u međuvremenu desio jedan novi događaj koji je prekinuo Isusovo hodanje, putovanje, idenje do Jairove kuće, do njegove kćeri. I mi ćemo vidjeti, govoriti o tome sljedeći put, ali 24. stih, kad Isus je počeo hodati sa Jairom, gle što piše tu, mnogo ga je naroda pratilo i tiskalo se oko njega. Tiskalo se. Što to znači, Krešo? Naguravali su, sjesnili su ga, okružili sa svih strana i bili u neposrednom fizičkom kontaktu. Yeah, I mean, može se misliti. I mean, možda. Yeah, čovjek čak je jedva je stigao tamo i gle. Ali Isus mari. Da. I tako mari za svakoga od svojih spašenih ovaca. I tako mari za svaku našu bol, svaku našu nevolju. Isus nam je uvijek dostupan. Isus je uvijek uz nas. I Isus je nama na... Zvuči malo gotovo pa prosto. Isus nam je na raspolaganju. Može zamisliti. On može zamisliti. I to nije herezija. A...
sljedeći put ćemo vidjeti o toj ženi, ali možemo završiti Hebrejima, četvrtog poglavlja. Što si rekao, Krešo, nije hereza. Ne brini se. Ali zvuči kao, čekaj, on je savršen Bog, on je na raspolaganju za nas, ne kao nebeski konobar, nego kao, yeah. Kao on je Bog i on je zapravo naš otac koji mari. Yeah. I četvrtog poglavlja od 14. do 16. stiha, Krešo, možemo završiti tu, možeš čitati. Mm-hmm. Vidimo kako je, dakle, Krist naš veliki svećenik. Imajući, dakle, uzvišenog velikog svećenika, koji je prošao nebesa, Isusa, Sina Božjega, držimo se vjere koju ispovjedamo. Jer nemamo velikog svećenika koji ne bi mogao suosjećati s našim slabostima, nego je u svemu bio podložan kušnji, kao i mi, osim u grijehu. I zbog toga, Krešo, i zbog toga, 16. stih? Da, znači izravna zapovjed, što trebamo činiti? Pristupajmo, dakle, s pouzdanjem k prijestolju milosti, da postignemo milosrđe i nađemo milost kada nam ustreba. Znači, čim smo u potrebi, čim smo u nevolji, čim smo u nečemu što nas muči, to ne mora biti fizička stvar. Često nas psihičke stvari i naši strahovi više okupiraju nego neposredne tjelesne stvari koje se događaju čovjeku. Sa svakom našom nevoljom, bilo kakva ona bila, mi možemo doći, mi trebamo doći do Isusa s time. I to kako? Kaže, s pouzdanjem. Jer odlazimo ne kralju koji će reći, ma šta me briga za tvoje probleme, nego kralju koji je istovremeno i savršeni otac. Kao što je Jair strahovao za život svoje kćeri, Isus tako nije došao na zemlju da bi ispunio svoj baš plan koji mu se svidio, jer se njemu činio dobar. On je to učinio za nas, zbog ljubavi prema nama. Naravno, ljubav nije zaslužena. Yep. A? Yep. Nije nas zavolio zato što smo bili vrijedni. So nego možemo početi nositi njegovu ljubav sada kada nas je učinio vrijednima svoje ljubav. To znači, Isus Krist je ta jedina nada komu nadnima? Beznadnima. Beznadnima. Bez nade. Beznadnima. Kao Jair. Kao ta žena koju ćemo vidjeti sljedeći put. Kao to dijete. U krajnjoj liniji, kao svaki od nas. Yes. Čemu se mi možemo nadati? Eventualno se čovjek na svijetu može nadati da će kroz život proći bez previše boli i muka i umrijeti. A? Mnogi se tome i nadaju. Yeah. Čovjek je duhovno biće. I njega očekuje vječnost koja počinje ovdje na zemlji. I bez Krista, što se možemo nadati? Kako ćemo provesti tu vječnost? S Bogom ili bez Boga? Yep. Pa znamo što znači biti bez Boga. Yep. So znači, Isus može i Isus mari. Mari definitivno. To je ono što trebamo razumjeti i to je ono što trebamo ugraditi u naše živote, u naše ponašanje. Trebamo živjeti u skladu sa tim, jer zar ćemo biti spašeni i imati Boga i imati pristup u našim molitvama k tom Bogu i onda reći, ma neću ga gnjaviti time. Ili ćemo izmišljati da su mu potrebni posrednici, pa ću se moliti svetom Peri ili svetom Štefu. Kako Marija bi... i tako da. Yeah, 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 yeah. Isus je Bog i on ne treba pomoćnike. On čuje. Yeah. Svakoga od nas i mari za svakoga od nas. Amen. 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 Hoćemo li završiti samo onim citatom koji mi se tako svidio od Spurgeona? Izvoli. Pročitat ću ga. Dakle, Charles Spurgeon je rekao, postoji onaj koji brine za vas. Njegovo je oko uprto u vas. Njegovo srce kuca od sažaljenja prema vašem jadu. A njegova svemoćna ruka će vam donijeti
potrebnu pomoć. Nemojte sumnjati u njegovu milost zbog svoje nevolje, već vjerujte kako vas on voli, jednako u vrijeme nevolje kao i u vrijeme sreće. Amen. Yep. Uistinu imamo cijeli život za učenje istina o našem gospodinu i ova ideja da on naravno može, to svi znamo, ali da on mari, da nas on ljubi, da je njemu stalo do nas. To je ono što uistinu trebamo razumjeti i u skladu s tim živjeti. Andrija, hvala ti lijepo na večerašnjem učenju. Hvala ti. Braće i sestre u Kristu, nadam se da smo vam nedostajali. Nadam se da imate takvu želju, glad, potrebu za Božjom riječju, da ste se pitali pa što je ovo, već 3 tjedna nismo primili nikakve nove videe. Ja sam imao ispriku. Krešo, ti nisi. Ja nemam. Ja sam čovjek bez isprika. Ja ne mogu očekivati da će mi Isus reći, ma nema problema. Andrija, hvala. Braćo i sestre, ostajte nam dobro. Čvrsto u Kristu, čvrsto u njegove riječi. Vidimo se sljedeći put.